Često se sa osmijehom podsjetimo svojih igara, zanimljivih automobila, lutkica i lopti. Iako bi mnogi rekli da su to samo lijepa sjećanja, savremeni psiholozi tvrde da igračke imaju veliki uticaj na naše obrazovanje i razvoj. Istraživanja koje su sprovedene od strane psihologa u Kolumbiji pokazala su da deca koja posjeduju manji broj igračaka sklonija su da bolje koriste svoju maštu i da se kreativno izražavaju. Također, ono što studije pokazuju jeste da deca koja imaju manji broj igračaka mogu bolje da koriste dostupne resurse za stvaranje novih i inovativnih igara. Roditelji danas mogu sa mališanima izabrati edukativne i korisne igračke. Vaspitačica istakla da igračke možemo podijeliti na period odrastanja djeteta. Kada posmatramo dijete dok se igra, kada kroz kvadrat provlači kockicu ili dok mu dobacujemo loptu, mi ne možemo zaključiti da je to samo obična igra, već po izrazu lica djeteta vidimo da je to ozbiljna igra i na taj način dijete u svojoj glavi sakuplja informacije i motoričke vještine koje će mu koristiti dalje u njegovom životu i u njegovoj budućnosti. Većina roditelja je stava da veliki broj igračaka može razmaziti dijete. Međutim, prema riječima stručnjaka, ta konstatacija ne mora biti uvijek tačna. Mnogi faktori utiču na razmaženost deteta. Pre svega treba obratiti na stil roditeljstva. Broj igračaka je samo jedan faktor koji može utjecati na to da se dete osjeti razmaženo. Ono što istraživanje sugerišu jeste da broj igračaka može utjecati na to da dete postane manje zadovoljno onim što posjeduje i da ne ceni ono što ima. Pa u tom smislu možemo reći pod znacima navode da je razmaženije. Bez obzira na interesovanje, sposobnosti i mogućnosti djeteta, fizička igra pomaže da izoštri reflekse, kontroliše svoje kretanje, jača mišiće, pa čak i da se poboljša gustina kostiju. To su trotineti, zatim roleri i na taj način dijete se osposobljava za budućnost i stiče različite vrste motoričkih vještina koje će mu kasnije koristiti. Odlučivanje o broju igračaka i koje zadržati za svoje dijete može biti izazovno za roditelje. Prije svega treba obratiti pažnju na interesovanje djeteta i razumjeti njegove interese. Roditelj treba uvidjeti šta je to važno za njegovo dijete i koje igračke pričinjavaju zadovoljstvo njegovom detetu. Ako je dijete odraslo, svakako da treba i dijete uključiti u taj proces, jer to može učiniti dijete da se osjeća odgovorno i bitno. Vaspitačica istakla da aktivnost djeteta počinje od prve do treće godine. Tu se javljaju ogromna interesovanja. Pojava igračaka koje dijete može da koristi u tom periodu jeste igračke koje se pokreću, to su različite vrste autića, zatim igračke koje može da slaže poput kockica koje mogu biti od drveta, mogu biti od plastike. Ukoliko roditelj odabere igračke koje postiču maštu i kreativnost, svakako da dijete može biti produktivnije i u tom smislu igračke mogu pomoći detetu da se razvije na tom polju i da bude bolje u onome za šta je nadareno. I sve ono što je u proteklom periodu naučio, sada mu koristi za njegovu budućnost. Dijete u ovom periodu što više komunicira sa okolinom, zatim sa svojim vršnjacima, vježba svoje strpljenje i na taj način se priprema za školu. Igračke omogućavaju djeci da istražuju kreativnost i bolje izraze svoje emocije. Testiranje detetovih želja može pomoći detetu da dete shvati šta je zaista njemu važno i bitno, da li je u pitanju nešto što on zaista želi da ima ili samo nešto što mu se trenutno sviđa. Ali također testiranje treba da bude izvedeno u okviru zdravog odgojnog pristupa kako ne bi došlo do nekih negativnih posljedica. Djeca vremenom gube interesovanje za pojedine igračke, što je sasvim prirodno. Prema tome, dobro razmislite prilikom sljedeće kupovine o uzrastu i interesovanjima svog mališana i izabrati zabavnu, bezbjednu i jedinstvenu igračku koju će voleti. Sjetite se da jedinstvena igračka je bitan učesnik u razvoju zdravog i srećnog djeteta.